invaliditetom Južne Istre, udruge roditelje djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići, udruge žena Vukovar, škole za odgoj i obrazovanje Pula, gimnazije Pula te Islandskog sveučilišta Akureyri. Svi mi partneri smo na projektu Zavrtimo za inkluziju zajedno, o kojem više možete saznati na našem webu u rubrici Aktualni projekti. Upravo sa sveučilišta Akureyri dolazi i naša predavačica, doktorica Sigrun Kristin Jonasdottir, koju ovim putem također srdačno pozdravljam. Doktorica Jonasdottir radna je terapeutkinja, a doktorirala je u području znanosti o radu na Western University u Kanadi. U fokusu njezinog znanstvenog rada je istraživanje usluga, sustava i politika koje oblikuju mogućnosti osoba s invaliditetom da sudjeluju u društvu na jednak način kao i drugi građani. Doktorica Jonasdottir predstavit će nam teorijski okvir koncepta univerzalnog dizajna, kao i primjere njegove primjene, te prikazati univerzalni dizajn kao uključiv, participativan proces. Nakon izlaganja slijedi diskusija, a doktorici Jonasdottir tada ćete moći postaviti svoja pitanja i na njih dobiti odgovor. Zato molim vas, ostanite s nama sve do kraja. No prije nego vas prepustim doktorici Jonasdottir, za koju sam uvjerena da će nam objasniti zašto se kaže da je univerzalni dizajn jednostavno dobar dizajn, ljubazno molim sve okupljene da riješe jednu kratku anketu koju ću sada pokrenuti, a koja nam je potrebna u svrhu izvještavanja našeg projekta kojeg realiziramo zahvaljujući financijskoj podršci Islanda, Lihtenštajna i Norveške u okviru Europskog gospodarskog prostora i norveških grantova, odnosno podršci Fonda za aktivno građanstvo Hrvatska. Evo sada i naše ankete. Evo, molim sve uključene da pristupe ispunjavanju ankete. Anketa je anonimna, služi samo u svrhu izvještavanja. I naravno uvijek nekako naših boljih aktivnosti u budućnosti. Što biš ti kupila na moj mjestu? Evo još ćemo malo pričekati, vidimo da nam rezultati, da stižu odgovori na našu anketu. Evo samo još koju minuticu pa nastavljamo dalje sa našim predavanjem.
Evo, anketu smo proveli, vjerujem da svi koji su htjeli da su u njoj sudjelovali, a sada prepuštam riječ doktorici Jonas Dottir. Sigrun, I kindly ask you to start with your presentation and apologize for you not being able to hear the translation of this introduction. So No problem. I'm letting you speak to our audience. Thank you very much. I'm going to share with you my slides. I hope you see my slides now. We can see the slides. Okay, perfect. Thank you. Well, hello, everyone. My name is Sigrun Kristín Jónasdóttir, and I'm an assistant professor at the University of Akureyri in Iceland. And today I'm going to talk to you about universal design, both theory and practice. But to begin with, I want to Samo za početak bih voljela pojasniti riječi koje ću koristiti. Koristim izraz osobe s invaliditetom u značenju da invaliditet nastaje u interakciji između osoba s određenim oslikama njihove okoline. Invaliditet proizlazi iz interakcije između osoba s oštećenjima barijera u stavovima i okoliša koje sprečavaju njihovo puno učinkovito sudjelovanje. Dakle, ipak je da riječ je o sudjelovanju u inkluzivnom društvu, te da dobiju svi mogućnost sudjelovanja u fizičkom i psihološkom svijetu, te u kompletnoj ekonomiji. Pitanje univerzalnog dizajna je kompleksan i uključuje i jedno i drugo, oba faktora i faktore okruženja na koje nailaze osobe s invaliditetom i koje omogućuje njihovo sudjelovanje u društvu. I zato je važno koristiti se perspektivom kako bi osobe s invaliditetom imale to. Prema toj perspektivi sama disabilitet rezultira prema toj invaliditet interakcije između osoba s oštećenjem i barijera u stavovima okoline koje sprečavaju njihovo puno učinkovito sudjelovanje u društvu na ravnoj razini s drugima. Razgovarat ću donekle odnosno na invaliditet i shvaćam da ima širu privlačnost koja uključuje različite društvene i kulturne raznolikosti. Definicija univerzalnog dizajna o kojima ću govoriti naglašava iskoristivost okoliša o kojem ću govoriti naglašava iskoristivost okoliša za udovoljenje potrebama što većeg broja ljudi. Ovdje ne govorimo o posebnom dizajnu za osobe s invaliditetom, već o dizajnu koji je stvoren za sve ljude. Međutim, potrebno je imati na umu da osobe s invaliditetom doživljavaju diskriminaciju i nailaze na različite prepreke u okruženju koje utječe na njihove mogućnosti sudjelovanja u društvu ravnopravno s drugima. Stoga je važno osporiti i promijeniti te inhibirajuće uvjete koji su izvor invaliditeta u društvu. Univerzalni dizajn stoga je posebno važan za podršku ljudskim pravima marginaliziranih skupina poput osoba s invaliditetom. Koncept univerzalnog dizajna razvio se u Sjedinjenim Državama dok su pokreti za ljudska prava naglašavali važnost pristupačnijeg okoliša i okruženja, čime su se promicale jednake mogućnosti za sve ljude. Izraz potječe od arhitekta i dizajnera proizvoda Ronalda Meka, koji je također bio u invalidskim kolicima. On i njegov tim istakli su 7 glavnih načela kroz koje ću vas provesti kasnije u ovoj prezentaciji. Glavna ideja podrazumijevala je poboljšanje okruženja kako bi se uključili razni pojedinci s raznim sposobnostima i invaliditetima ili ograničenjima. Nadalje, univerzalni dizajn prepoznaje vrijednost svih ljudi i njihovo pravo na slobodu, neovisnost i ljudsko dostojanstvo.
Konvencija o pravima osoba s invaliditetom iz CRPD-a kaže je bilo definitivno značajna prekretnica u promicanju, zaštiti i osiguravanju ljudskih prava, temeljnih sloboda i poštivanja svih osoba s invaliditetom. Univerzalni dizajn jedan je od ključnih pojmova u CRPD-u i definiran je u članku 2 kao dizajn proizvoda, upružanja programa i usluga koje će biti upotrebljivi svim ljudima i to u najvećoj mogućoj mjeri, bez potrebe za prilagodbom ili posebnim dizajnom. Potpisivanjem i ratificiranjem CRPD-a vlasti diljem svijeta prepoznale su važnost svojih obveza za sprečavanje diskriminacije i pružanje mogućnosti osobama s invaliditetom kako bi oni bili aktivni članovi društva. U svjetskom izvješću o invaliditetu univerzalni dizajn opisan je kao proces koji obećava upotrebljivost, sigurnost, zdravlje i društvenu uključivost kroz dizajn i organizaciju okoliša, opreme i sustava za rješavanje ljudske raznolikosti i sposobnosti. Izvješće dalje naglašava važnost demokratske svijesti kao što je poznavanje i prepoznavanje vrijednosti rada u cilju postizanja raznolikosti i odgovarajućih rješenja. Mnogi znanstvenici također su naglasili da je univerzalni dizajn proces, a ne samo rezultat. Te se stoga može reći da je univerzalni dizajn smjernica i određena vizija onoga čemu želimo težiti. Dakle, univerzalni dizajn je politički koncept koji se temelji na jednakosti i jednakim mogućnostima sudjelovanja u društvu. Univerzalni dizajn naglašava susret s ljudskom različitošću, ljudima različitih osobina, sposobnosti i ograničenja. Univerzalni dizajn dugo je vremena bio prvenstveno usmjeren na već izgrađenu okolinu, kao što su urbanizam, arhitektura i projektiranje objekata ili zgrada. A sve se više razmatraju aspekti društvenog okruženja, kao što su politike, prakse i stavovi. Drugi izrazi korišteni su za koncepte koji su slični, usporedivi s univerzalnim dizajnom, na primjer dizajn za sve, inkluzivan dizajn, pristupačan dizajn, pristupačan za sve i dizajn bez prepreka. A svi ovi koncepti dijele jedan cilj, a to je da pruže mogućnosti i korist za sve unatoč osobnim izazovima koje ti ljudi mogu imati. Važnije je razmotriti svrhu i proces poboljšanja okoliša nego što je važno koji se izraz koristi u nekom slučaju. Međutim, često se koristi taj izraz univerzalni dizajn u politici kao što je konvencija o pravima na kojoj je riječ o osobama s invaliditetom. Ideja univerzalnog dizajna može se koristiti posvuda, na primjer u domovima, u institucijama, u vanjskim prostorima, na radnom mjestu. U biti gotovo bilo gdje, pa može uključiti komunikaciju, putovanja, usluge, puno toga. Korist od toga imaju svi, bez obzira na njihovu dob ili koja ograničenja imaju ili imaju ih uopće. Korisno je, na primjer, s ljudima koji nose kufere, koji nose torbe. Korisno je za djece sa školskim torbama, sportskim torbama, zatim roditelji s dječjim kolicima, osobe koje pružaju usluge selidbe i druge osobe koje trebaju primjerice premjestiti svoju perilicu rublja ili nešto drugo što je teško. Dakle, dobar pristup naravno koristi svima i čini naš svijet praktičnijim, pristupačnijim. Ali dobar pristup potreban je samo jednom dijelu stanovništva, no dobar je za svakoga. I ako nam sada to ne treba nužno, može se pretpostaviti da će nam jednog dana trebati. Na primjer, postoje situacije u životu gdje nam treba bolja pristupačnost ili da prevladamo prepreke. I ja sam
bila svjesna toga da postoje prepreke kad sam sa sinom u kolicima hodala gradom. I ljudi su sve stariji, a mnogi žive dulje kod kuće u vlastitom domu, a sve više osoba s invaliditetom živi samostalno. Tako da je to jako važno primijetiti. No prije nego nastavim govoriti o univerzalnom dizajnu, važno je govoriti o tome što nas zabrinjava u svemu onome što se pojavilo u vezi s ovim konceptom. Bez sumnje, univerzalni dizajn može se nazvati utopijskim konceptom, jer je postizanje cilja dizajniranja okoliša za dobrobit svih ljudi teško i možda nemoguće postići zbog raznih sukobljenih potrebama i preferencija, ali je definitivno ključno usredotočiti se na namjeravani cilj univerzalne deklaracije, osigurati da se društvo kreće prema tom cilju. Dok su naglasci univerzalnog dizajna općenito prihvaćeni, generalizirano ili ono jednoobrazno razumijevanje koje je svojstveno konceptu također je kritizirano zbog toga jer zanemaruje raznolikost koju ovaj pristup pokušava zadovoljiti. Primjenom kritičnog stava može se reći da je marginalizacija manjina, na primjer zbog invaliditeta, siromaštva ili stranog podrijetla, opravdana i održavana tom idejom normalnosti. Posljedično, oni koji odstupaju od norme nisu nužno očekuje se to od njih, niti se uzima u obzir. Čak i se čini da je jedinstvenost u osnovi koncepta univerzalnog dizajna. Na primjer, taj diskurs o inkluziji često je vođen normativnim razmišljanjem koje sugerira da već postojeće normativno središte je to kojemu svi trebamo težiti. Stoga bi univerzalno u kontekstu univerzalnog dizajna moglo biti protumačeno na temelju onoga što se smatra tipičnim. Također vjerujemo da naglasak na konstrukciji, funkciji i estetici koje se obično odnosi na koncept dizajna može usmjeriti raspravu i potencijalno eliminirati bitne aspekte društvenog okruženja. Hamre tvrdi da se univerzalni dizajn da se o njemu često govori kao nezagađenom ili nedirnutom od strane društvenih i političkih sila, te stoga je neutralan prema invaliditetu. Ističe vrijednost znanja osoba s invaliditetom kao korisnika u odnosu na univerzalni dizajn. Definicije univerzalnog dizajna o kojima sam govorio naglašavaju iskoristivost okoliša kako bi se zadovoljile potrebe što većeg broja ljudi. Stoga je upotrebljivost ključni koncept u odnosu na univerzalni dizajn. To je kako bi ljudi mogli koristiti proizvode, okoliš, usluge itd. Na učinkovit i zadovoljavajući način. Upotrebljivost se odnosi na iskustvo korisnika o tome koliko dobro dizajn doprinosi funkcionalnosti, performansama i dobrobiti, a može se smatrati kombinacijom tri važna čimbenika, a to su čimbenici okoliš, aktivnosti i ljudi. Sada ću ukratko govoriti o sva ova tri faktora. Znači ljudi, subjektivno iskustvo ljudi, odnosno korisnika, bitno je za ocjenu upotrebljivosti. Subjektivni doživljaj korisnika iznimno je važan pri ocjeni upotrebljivosti usluga, proizvoda ili drugih stvari, te je stoga potrebno u univerzalnom dizajnu konzultirati se s korisnicima kako bi se vidjelo kako se snalaze uopće u tom okruženju. Budući da bi univerzalni dizajn trebao zaista koristiti svima ili barem što većem broju korisnika, potrebno je imati na umu različite skupine tijekom cijelog osmišljavanja dizajna i njegovog razvoja. Na primjerice djecu, starije osobe, ljude različitih oblika i veličina, ljude različitog podrijetla, osobe bez oštećenja,
privremenih ili dugotrajnih oštećenja, na primjer oštećenja pokretljivosti, sluha, vida, osjetilnih ili kognitivnih oštećenja, mentalnih izazova i više, i tako dalje. Zanimanje, odnosno sve ono što ljudi rade za život, jedna je od njihovih osnovnih potreba koja utječe na zdravlje i dobrobit pojedinca. Iverson i Stahl 2003. su istaknuli da je zanimanje ili aktivnost ljudi važan čimbenik upotrebljivosti. Nedavni pregled literature od strane Watchhorna i kolega 2021. također naglašava potrebu boljeg povezivanja univerzalnog dizajna sa zanimanjima ljudi ili značajnim aktivnostima koje ljudi trebaju ili žele raditi u određenom okruženju, a ta recenzija se posebno bavi problematikom izgrađenog okoliša i naglašava da nije dovoljno imati pristup zgradama, već treba razmotriti što ljudi uopće žele i namjeravaju raditi njim. Jedno od mojih otkrića iz svog doktorskog istraživanja je da postoji nedostatak takve veze u islandskim političkim dokumentima. Na primjer, veći je naglasak na tome jesu li prostori u zgradama dovoljno veliki, nego na to koriste li njihova oprema osobama s poteškoćama u kretanju. Tu citiram i ono znači svoj rad s Egilsonom i Polgarom 2020. Društveno sudjelovanje kroz zanimanje stoga je važan aspekt univerzalnog dizajna i mora biti u središtu univerzalnog dizajna u društvu, uključujući i strateške dokumente. Umjesto da gledamo uglavnom na izgrađeni okoliš ili osobne čimbenike, moramo se usredotočiti na ono što ljudi trebaju žele raditi jednom riječju. Okoliš. Postoje različiti čimbenici okoline koji oblikuju što ljudi mogu ili ne mogu činiti i time utječu na iskoristivost prostora, proizvoda i usluga. Fizičko okruženje godinama je privlačilo najviše pozornosti u pisanju i raspravama o univerzalnim dizajnima, budući da ima veliki utjecaj na ponašanje ljudi. To možemo, na primjer, vidjeti u standardima i minimalnim zahtjevima u pogledu pristupačnosti, kao što su gabariti vrata, nagib rampi, veličina prostora uopće. Ti su standardi često u obliku popisa za provjeru koji se koristi za procjenu novih zgrada. Takav kontrolni popis može nam dati ideje o tome kakav bi trebao biti ishod dizajna da bi bio dostupan. Međutim, kritizirano je s više strana da bi trebalo doći do određenog pomaka fokusa s većim naglaskom na proces nego na ishod, kao što sam prethodno rekla. Često ljudi misle da je pristupačnost i univerzalni dizajn jedna te ista stvar. Međutim, to ne stoji. Pristupačnost je bitan aspekt univerzalnog dizajna i zapravo je preduvjet za upotrebljivost. Međutim, ideologija i proces univerzalnog dizajna podrazumijeva daleko više od toga. Često ljudi misle da je pristupačnost, iako je fizičko okruženje iznimno važno, također je potrebno obratiti pozornost na utjecaj društvenih čimbenika, na mogućnost ljudi za sudjelovanje u društvu. Tu mislim, na primjer, na pozornost na stavove, predrasude i znanje među ljudima. Također je važno razmotriti kako različiti čimbenici okoliša međusobno djeluju. Što želim reći? Na primjer, iako su neke fizičke smetnje uklonjene, stavovi, nedostatak znanja ili predrasude prema invaliditetu mogu i dalje postojati i kao takvi stvoriti daljnje smetnje. Na primjer, konkretno, nije dovoljno imati fizički dostupan autobus i dostupno autobusno stajalište ako stav ili znanje samog vozača autobusa ne podržava pojedinca invalida s invalidskim kolicima da koristi taj autobus. A i drugi ljudi u autobusu i njihovi stavovi također su faktor utjecaja. Sad bih vam željela nešto reći o nekim strategijama za implementaciju, to jest primjenu tih načela koje se mogu vidjeti, možemo pronaći u literaturi. Prije svega, korištenje nekih kriterija i principa koji opisuju neke važne ishode dizajna, kao što sam prije rekla, standarde pri gradnji novih kuća, novih građevina. Primjer toga su izvorna 7 načela univerzalnog dizajna.
Podizanje svijesti je vrlo važan čimbenik. Naime, univerzalni dizajn zahtijeva promjenu načina razmišljanja. Stoga je važno i bitno podići svijest o ciljevima i važnosti univerzalnog dizajna i promicati rasprave o problemu i mogućim primjenama. To je ono što mi ovdje zapravo radimo danas ovom prezentacijom. Rasprava se uglavnom do sad odnosilo na izgrađeni okoliš i stoga ljudi to često smatraju istim što i fizičku pristupačnost. Međutim, s univerzalnim dizajnom želimo ići mnogo dalje od ovog minimalnog kriterija. Također nam je potrebno više proizvodnje znanja, novih znanja, a i istraživanja na terenu, a posebno trebamo više istraživanja projekata o procesu univerzalnog dizajna. Vrlo je korisno se pritom koristiti interdisciplinarnim pristupom u univerzalnom dizajnu, jer različite struke zaista pridonose različitim saznanjima na stolu rasprave. No, također je apsolutno neophodno u procesu primjene univerzalnog dizajna uključiti korisnike, same korisnike. Moramo se zato konzultirati i surađivati s njima, uključujući osobe s invaliditetom u procesu. Moramo čuti njihova iskustva o osobne prirode, o korištenju proizvoda, okolišu, usluge ili što već dizajniramo i uzeti ih u obzir. I napose, posljednja točka na ovom slajdu je ona o inovacijama. I to da kao društvo trebamo ih podržati. Trebamo podržati inovativnost, trebamo naime nešto više od slijeđenja samih pukih minimalnih standarda u našem dizajnu. Moramo ići dalje i iznad toga i moramo poticati ljude da to čine u vlastitom dizajnu. Ponekad se to radi s nekom vrstom poticaja ili sustava nagrade. To mogu biti, na primjer, priznanja, potpore, smanjenje poreza i slično. Implementation of universal design exists at many interconnected levels that Primjena univerzalnog dizajna postoji na razne na raznim nivoima koji se trebaju pomno predstaviti. LEED, to je norveški znanstvenik, govori kako univerzalni dizajn je tjesno povezan s različitim statusima društva i treba uzeti sve to u obzir. The overall message is that disabled people of all ages should be regarded as citizens with the same rights as others. Thus, the fundamental human rights of Glavna poruka je da osobe kojima najviše treba univerzalni dizajn, treba ih se smatrati jednakopravnim građanima sa svim drugima. A ove politike vode primjenu usluga koje su na srednjem nivou, da tako kažem, gdje se univerzalni dizajn koristi kao glavna linija i primjene standarda, tehničkih standarda i specifikacija. To specific contextual challenges disabled people face. At this level, we need to acknowledge and emphasize the will and experience of the disabled people regarding the contextual factors that shape their activities and ensure their involvement in the decision making. But now I want to tell you a little bit more about the 7 main principles of universal design. These are the original principles by Ronald Mays. Excuse me. Sorry, Sigrun. Sigrun, just a second. It seems that something happened with our simultaneous interpretation. Isprike svima. Čini se da nešto možda nije u redu sa simultanim prijevodom. Sada ćemo
pokušati doskočiti ovome iznenadnom. Ok, jesmo. Back in the saddle smo. You just let me know when I can start again. Možete. Dunja, prevoditelj javlja da je riješeno, može se dalje. Okay, Sigrun, we can continue. Okay, thank you. Yes, so now I want to tell you. Znači, sada vam želim reći nešto više o 7 glavnih načela univerzalnog dizajna. Želim da budete svjesni da su ova načela osmišljena u odnosu na dizajn proizvoda. Međutim, vjerujem da su mnogo od ovih točaka dobar početak. Mogu se prenijeti u dizajn i prostora, usluga i tako dalje. Ali bitno je to učiniti zajedno s korisnicima, u zajedničkoj raspravi s korisnicima, da tako kažem. Dakle, načelo broj 1 jest pravično korištenje ili pravedno korištenje. Naime, dizajn je koristan i tržišno dostupan kad je dostupan ljudima s različitim sposobnostima. Za ovo načelo želimo osigurati isti način korištenja za sve korisnike. Stoga treba biti identičan kad god je to moguće, a ekvivalentan kada to nije. Trebali bismo izbjegavati odvajanje ili stigmatizaciju bilo kojeg tipa korisnika. Trebamo nasuprot tome osigurati privatnost, sigurnost, kako bi bila jednako dostupna svim korisnicima i težiti tome da dizajn bude privlačan svim korisnicima. Jedan konkretan primjer. Kad se događa da nema stepenica na ulazu građevine, to znači da svi ne mogu ući na isti način. A kad bismo imali isti dizajn za svakoga, umjesto dizajna za različite klase ljudi i različitog dizajna za invalide, na primjer, to bi bilo bolje jer bi to objedinilo te dvije grupe korisnika. Nadalje, načelo broj 2 jest fleksibilnost pri korištenju. Dizajn bi se ovdje trebao prilagoditi širokom rasponu individualnih preferencija, individualnih sposobnosti. Omogućavanjem izbora u načinu na koji se koristi trebao bi se prilagoditi, na primjer, desnorukim ili ljevorukim osobama. Trebao bi također olakšati korisnikovu točnost i preciznost i omogućiti prilagodljivost korisnikovom tempu. Evo, jedan konkretan primjer su znači kvake za vrata koje bi trebale što više biti kvake na pritisak, a ne kvake na hvat s gumbom. Jer u prvom slučaju kvakama ne treba, ako na primjer korisnik je izgubio ruku ili nešto tako, ne treba hvat i dovoljno je pritisnuti. Korištenje dizajna mora biti lako razumljivo, bez obzira na iskustvo, znanje, jezične veštine ili trenutnu razinu koncentracije korisnika. Stoga moramo eliminirati nepotrebnu složenost. Dizajna treba biti lako razumljivo, bez obzira na iskustvo, znanje, jezične veštine, bude prilagođen širokom rasponu pismenosti jezičnih veština i informacije trebaju biti raspoređene u skladu s njihovom važnosti, ali trebaju biti pružene učinkovite upute i povratne informacije tijekom i nakon završetka zadatka. Pismenosti jezičnih veština, rasporediti informacije u skladu s njihovom važnošću. Načelo 4 riječ je o perceptibilnoj informaciji, znači dizajn učinkovito prenosi potrebne informacije korisniku bez obzira na uvjete okoline ili senzorne sposobnosti Što to znači? Dizajn treba učinkovito prenositi Just a second. Da, pardon. Evo sada, je li sada rješeno, je li u redu? Je li sada u redu? Sad se čujem samo ja. Čujete me? Evo hrvatski ide. Čujete me? Ja prevodim. Dunja, je li u redu? Evo Tanja klima. Ok. Može. Okay, we can continue now. Možemo nastaviti. Ok.
Evo još jednom načelo 4, a to je percitibilna informacija. Taj dizajn učinkovito prenosi potrebne informacije korisniku, bez obzira na uvjete okoline, okruženja ili senzorne sposobnosti korisnika. Smjernica kaže da se valja koristiti različitim načinima, kao slikovnim, različitim modusima, slikovnim, verbalnim, taktilnim, za redundantnu prezentaciju bitnih informacija. Treba također omogućiti odgovarajući kontrast između bitnih informacija i okoline. Treba povećati čitljivost bitnih informacija. Zatim valja razlikovati elemente na način na koji se oni mogu opisati, kao na primjer olakšano davanje uputa ili instrukcija i pružiti kompatibilnost s raznim tehnikama ili uređajima koje koriste osobe sa ograničenjima u senzorici. Načelo broj 5. Tu je riječ o toleranciji za greške. Taj dizajn minimizira opasnost i štetne posljedice slučajnih ili nenamjernih radnji. Smjernica nadalje kaže da valja elemente tako rasporediti kako bi se minimalizirale opasnosti i pogreške. Dakle, elementi koji se najčešće koristi trebaju biti najdostupniji, a opasni elementi trebaju biti eliminirani, izolirani ili zaštićeni. Treba također omogućiti upozorenja gdje se nalaze takve opasnosti i prepreke i postaviti značajke za sigurnosti od kvara. Načelo broj 6, to je riječ o manjem ili što manjem fizičkom naporu. Dizajn se može koristiti učinkovito i vrlo udobno uz minimalan napor ili umor. Valja omogućiti korisniku da drži svoj neutralan položaj tijela uz uporabu razumne upotrebe snage, minimaliziranje radnje koje se ponavljaju i smanjiti trajan fizički napor. Ova slavina sa senzorom jedan je primjer ovakvog dizajna. Načelo 7, tu je riječ o veličini i prostoru za pristup i korištenje. Kada se osigura odgovarajuća veličina i odgovarajući prostor za pristup, doseg, opsluživanje nečega i korištenje bez obzira na veličinu tijela, na držanje tijela i pokretljivost korisnika. O tome je riječ. Također valja osigurati jasnu liniju vidljivosti prema važnim elementima za bilo kojeg korisnika koji sjedi ili stoji. Valja omogućiti da se može dohvatiti sve komponente iz udobnog položaja svakog korisnika koji sjedi ili stoji i prilagoditi varijaciju u veličini šake ili rukohvata, a osigurati adekvatan prostor za korištenje pomagala ili za pristup osobne asistencije. Sigurna sam da se svi možemo sjetiti situacije u kojoj ovo načelo nije ispravno provedeno. Na primjer, mogu se sjećam se sada sjedala aviona koji uopće ne odgovaraju svima, ni u pogledu širine, tako ni u pogledu prostora za noge. Još jedan primjer, kada sam bila u Kanadi, u Vancouveru, prije nekoliko godina sam morala presjedati na željezničkoj stanici. I tad su se oni pobrinuli da se sva vrata dovoljno prostrana za svakoga, ali su zaboravili poslušati i reagirati na neke od problema osoba s invaliditetom koji su oni bili pokrenuli u tom procesu. I sad im uvijek treba pomoć da prođu kroz vrata jer su ti skeneri za kartice toliko visoko, za kartice za vlakove toliko visoko postavljeni da ih u invalidskim kolicima nitko ne može dosegnuti. Dakle, to su bili tih 7 načela o kojima sam upravo govorila. Također želim spomenuti još nekoliko prepreka koje su vrlo učestale. Nekada sama identifikacija tih prepreka je vrlo važna za podizanje svijesti. Evo nekoliko primjera s kojima se susreću osobe s invaliditetom. I evo ova slika upravo naglašava tu važnost prepoznavanja prepreka. Mnogi ljudi uopće ne shvaćaju važnost strme rampe. To može biti izuzetno teško i opasno za osobe u invalidskim kolicima, ali i druge osobe s poteškoćama u kretanju.
Visina puno znači kada trebate odraditi puno toga. Možete li se zamisliti da potpišete neki dokument na stolu koji je za vas previsok? I doista je uvriježeno da samo jedna ili dvije stepenice ometaju ljude u pristupu vlastitoj kući, ometaju ih ulasku u trgovine, parkove, druga mjesta. A to se često može popraviti, vrlo jednostavno, ali je bilo jednostavno da se to odmah na početku učinilo. Također, postoje određeni problemi koji su uzrokovani nepromišljenošću ili nedostatkom svijesti, kao na primjer natpisi sa menijom negdje ili prilikom izbora ili dekoracija božićnih drvaca. Kad se to sve stavi negdje na vrh nečega, na vrh polica, ti ljudi to ne mogu dohvatiti, čak i ako postoje rampe za njih. Drugo pitanje koje se ovdje postavlja, to vidite na slici, gdje ćete postaviti senzore, gumbe i druga takva pomagala koje ljudi trebaju aktivirati. I ovdje desno vidite slijepu osobu koja ne može ni pokucati na vrata, ne može pokrenuti protupožarni alarm, jer stoga mu treba vizualni aspekt kao pomoć u takvim slučajevima da to može aktivirati. I često u javnim objektima stepenice i rampa su negdje pomiješani ili se nalaze na stražnjim vratima zgrade, što ne pomaže osobama koji treba koristiti rampu i uopće se tako sigurno neće osjećati kao da su uključeni u događanje. Ovdje je jedan od prvih primjera takvih stepenica. To je rješenje kako se mogu stepenice i rampa povezati. Rekla sam već da su nekada potrebe konfliktne, i da je teško tako nešto dizajnirati da bi svatko bio zadovoljan time. Ova slika ovdje je prvi primjer takvih stepenica i mnogi ljudi su tu doista bili dojmeni s takvim dizajnom i onda su neki istakli da to ne mogu koristiti jer nema rukohvata uz rampu. Evo je na slici desno nova verzija sličnih stepenica i tu vidite da tu ima rukohvat uz rampu. Eto, to bi moglo biti od pomoći. Ova fotografija vam prikazuje važnost same površine, na primjer nogostupa ili nečeg sličnog. A ovdje s desne strane, evo, često je tema da je zaista problem što osobe u invalidskim kolicima trebaju rampu, odnosno da nemaju pristup pješačkim prijelazima, ali slijepoj osobi treba neki rub ili neki drugi znak koji može pronaći. Nogostup ili šetnicu koja se čini prikladnom za obje grupe, jer tu ima rampe, doduše nema ruba, ali su to onda tako neravne površine, tako da ih i svojim štapom. I ova posljedna slika ovdje, posljednja fotografija je ova odličan primjer evo koje pokazuje kako se mogu nadvladati ovaj nedostatak svijesti. Sada vam želim nešto reći o ovom izvrsnom primjeru gdje je ideologija univerzalnog dizajna upotrebljena u procesu projektiranja. Ovo je relativno novo igralište u Irskoj. Nagrađen je projekt arhitektice Alice Moore i Helen Lynch.
Prostori za igru, rekreaciju važna su svakodnevna odredišta obitelji za okupljanje, za odmor, za druženje, za igru i rekreaciju. Međutim, mnogi pojedinci, osobito oni s invaliditetom, doživljavaju takve mjesta kao mjesta gdje su prostorno i društveno isključeni zbog fizičkih prepreka, jer ne mogu pristupiti, ali tu postoji društvene prepreke, ne mogu sudjelovati, što predstavlja kršenje njihovih ljudskih prava. Cilj ovog projekta bio je razviti inkluzivan prostor za igru i rekreaciju za svaku osobu, gdje su prepoznali da djeca i njihove obitelji su biti stručnjaci u toj igri. Alice i Helen su temeljem toga prikupile sva svoja prethodna iskustva s igralištima i dali im priliku da rade s arhitektima i građevinarima kako bi u toj komunikaciji mogli saznati nešto o njihovim snovima i vizijama savršenog igrališta i prostora za rekreaciju. Nakon nekoliko krugova takvih diskusija, rezultat je bio dizajn s kojim su bili svi zadovoljni. I taj novi prostor za igru i rekreaciju projektiran je tako da bude bez barijera i da ima za cilj da ima za svakoga po nešto. Tako da za implementaciju tog projekta koristili su okvir koji su razvili kolege u Australiji s 3 vodeća načela. Mogu li tome pristupiti, mogu li se tu igrati i mogu li tu ostati. Za pitanje mogu li tu pristupiti, morali su uzeti u obzir lokaciju, izgled, tlocrte, znakove, pronalaženje puta i pristupačnost kako bi osigurali da svatko može pronaći svoj put do tog prostora, unutar i oko tog prostora. A pitanje mogu li se tu igrati, tu se htjeli pobrinuti da iskustvo igre, uključujući tu opremu koja stalno postoji, treba omogućiti svakome da iskusi taj izazov i zanimljive prilike za igru, kako god mu odgovara. A na pitanje mogu li ostati, tu su razmatrali sigurnost tog objekta, krajolik i šireg okruženja, kako bi osigurali da svatko može ostati na tom igralištu i igrati se koliko god želi. Također su se koristili načelima univerzalnog dizajna, poput onih o kojima sam ranije govorila. I surađivali su s korisnicima koji su stručnjaci za svoje vlastite živote. Stoga je ovo ključni dio procesa. Tako da djeca s invaliditetom i njihovi roditelji sudjelovali su u studijama, sudjelovali su u anketama, fokus grupama i pregledu planova za prostor kako bi izrazili svoje potrebe, želje za novim prostorom za igru i rekreaciju. Obavijestili su ih također da ako su igrališta važni prostori u zajednicama, oni te prostore često doživljavaju kao nepotrebljive i nisu rado tamo. Tu su bile prepreke kao nedostatak pristupačnosti, labava podloga, gdje nije bilo mjesta za ljuljanje, klizanje, nedostatak stvari koje su mogli raditi. Korisnici su također govorili o dobrim iskustvima na drugim igralištima ili iskustvima s odmora, te što je dobro funkcioniralo gdje su se mogli zadržavati na igralištu. Tako da kad su se naoružili tim informacijama, tim je sakupio prikupljanje te informacije i izgradio izvješće za dizajnere igrališta. Izvješće se usredotočilo na to kako osigurati sve to što je potrebno za igru, za njihanje, za klizanje, za druženje, zajedno s prioritetima za prostor i što izbjegavati. Uslijedilo je 5 krugova projektiranja, planiranja, uključujući pregled ispočenih fokus grupa. I taj novi prostor za igru i rekreaciju projektiran je tako da ukloni što više prepreka moguće. Mogućnost igre na visini bio je jedan od najvećih zahtjeva djece koji su sudjelovali u ovom istraživanju. Golem i građen pristupačan piratski brod, ručno izrađen piratski brod osiguruje da djeca se mogu tu igrati. On ima široku palubu, tako da pirati svake dobi sposobnosti mogu zajedno putovati otvorenim morem. Ovo je pak trampolin, dostupno isto invalidskim kolicima. Korisnici mogu doživjeti uzbuđenje bez težinskog stanja dok skaču u zrak s prijateljima ili članovima obitelji. I to je projektirano tako da
i korisnici invalidskih kolica mogu to koristiti. Evo, na trampolinu doslovno za invalidska kolica možete doživjeti uzbuđenje bestežinskog stanja dok skačete u zrak s prijateljem člana obitelji. Vježbanje je također ključ zdravog života i korisnici vole vježbati, tako da je za njih važno vježbanje, a ove uobičajene teretane mogu biti nedostupne osobama s invalidskim kolicima ili su skučene i teško je njima manevrirati. Teretana je otvoreni prostor za slobodno vježbanje i evo lakoću kretanja, uključuje podesni bicikl za ruke koje se može koristiti i u vlastitim invalidskim kolicima i podesivo spravu za veslanje i potisak za trening snage, a evo ovo je prostor za tiho opuštanje uz nježni senzorni angažman. U mirnom kutku igrališta ovaj ograđeni vrt bit će ispunjen jestivim biljkama, živim mirisima i zvukom nježnih vodnih tokova za sve one koji se žele odmaknuti uzbuđenje glavnog igrališta, a to će biti prostor razmišljanja i mira. I ovo je kraj moje prezentacije i evo sada sam spremna za vaše komentare i za pitanja. Izvolite. Molimo sve uključene koji bi htjeli. So we'd like to ask everyone included, interesting to raise a question, to raise their hand first. We have the raise hand button. Svi sa svojim pitanjima, pa ćemo redom pozvati svakoga da kaže svoje pitanje. Don't be shy, you can ask questions. Evo, ja imam pitanje za Sigrun. I'm sorry. Can you maybe ask in English? Of course, I can ask it in English as well. So you work at the University of Akureyri, and as we know, you live in Canada. So what can you tell us about the situation there? Is it, would you say that everything is solved for people with disabilities? Are there any problems? We would really like to hear about your experience in Iceland and Canada. Well, no, the issues are not solved. I can tell you that. And this is just a constant battle to try to get the universal design ideology into policies and practices. So I think we're heading in the right direction slowly, but it's just taking time. And but there are some projects where people are trying to look into how they can do things better. And so, for example, we are doing a project at our university where we are asking disabled students about the services at the university and the accessibility at the university and how it affects their opportunities to participate in the studies. In Canada, I think there's just a similar situation. There are some small projects going on, but there's a lot of hindrances that people are experiencing. So yeah, but when we find few projects, for example, the one in Ireland, the playground I just described, that are like an excellent example of universal design, both the outcome and the process that they used. And I just look forward to seeing more projects like that. So yeah. Did that answer your question? Yes, partially. Thank you. I mean, probably we always think that things are much better in the Western, let's say, more advanced, let's say, countries. And you probably can't compare because you don't know about the situation here. But I guess we still, all of us have to go through the same process. Yeah. It's a little bit more advanced. Yeah.
Well, there is an interesting project going on in Iceland, actually, where they are putting up ramps around, like they started with the capital, they're putting up ramps everywhere downtown, and now they're going around in different towns in the country. So there has been a big improvement there with with putting up these ramps. But this just came, it was an initiative from basically one disabled guy that started this project, and he had some funding he could use for this project, and then he got to cooperate with the municipalities and ended up doing this project, which is absolutely amazing initiative. So we need more initiatives like this. Thank you, Sigrun. Again, we have a small technical difficulty. So unfortunately, we don't have a translation to Croatian at the moment. I hope that our translators could hear me and maybe react or say something so we could understand. Da li nas možda naši prevoditelji čuju, pa da pokušamo doskočiti ovome problemu prijevoda. Igralište u Irskoj Čujem. spomenula. Ja sam Također prepustila kolegi, je ne znam rekla što se da dogodilo. u Bio je njegov red, ali Kanadi dobro, je preuzet jedan ću ja. dečko s Čujemo ga. invalidnošću Da. pokrenuo znači projekt kao glavni motivator, okej. a na kraju je on bio i osmislio cijeli projekt Može, mogu grafički, što je nastaviti. nevjerojatno, i to nas treba bodriti da takvi uspješni projekti, da ih bude što više. Eto, o tom je bilo riječ, a Nina je prije rekla da je malo iznenađena, ako se ne varam, što na zapadu nije toliko baš 100% različito od nas ovdje u Hrvatskoj, jer Sigrun je rekla da ima još mnogo prostora za manevar, da ipak osobe s invalidnošću, čak i pri institucijama kao što je sveučilište, tako dalje, još uvijek ima prilaza. Aha, ne sad vidim u otvorite. chatu, samo malo. Da li imate... Aha, okay. Evo vidim sada chat. Čujemo Maksa. Aha, sad kaže da čuju Maksa. Ispričavam se, male tehničke poteškoće. Čula sam da li je možda pitanje bilo da li možemo postavljati pitanja u chatu. Sad ne čujem. Možda je sad stvar u tome, ukoliko postoje sudionici koji su htjeli postaviti neko pitanje, ali još uvijek im je namješteno da slušaju. Right inside in your chat, you still can listen to the Croatian interpretation, so please just go. Zapravo, nažalost, kako doskočiti ovome problemu, ali nastojat ćemo ga uskoro riješiti. Dunja, me čuješ? Sada čujemo, da. Da, imaš jedno pitanje za Sigrun, imaš u chatu. Hvala. Evo, pročitat ćemo pitanje. There is one question for Sigrun in our chat, and it says, do you have any examples of universal design being implemented in different fields like education? Well, that's a good question. Like there is... Izobrazbi u pedagogiji. Da, univerzalni dizajn često se usredotoči na samu izgradnju, a druga diskusija se usredotoči na
samo unutarnje graditeljstvu, projektiranje, zatim na na primjer, edukaciju, konkretnim odnosno školstvo, kako objektima. bi to trebalo biti. Ja sam se više Ja bila konkretno radim više usredotočila na na samo građevinama, izgradnju na okruženja, na rješenje za okruženja, tako da sam se nemam ja tu koncentrirala u dobrih studijama. primjera koje Ne bi sam bih mogla imala podijeliti što se svoje tiče samog obrazovanja. podatke. Znam da Znam da ima postoje dobra dobrih rješenja, ali evo i ne bih vam mogla primjernih sada o tome nešto podataka o reći primjeni jer univerzalnog dizajna nisam to dovoljno dugo proučila. znači edukaciji, ali ne bih vam znala Hvala osobno vam. reći. A Hvala. mi također imamo Imamo sada još neka pitanja nekih iz pitanja, chata. ali također čujemo da question. Can you please tell us which country is the best organized, that is aware when it comes to universal design? Norway is univerzalnom dizajnu. focused on universal. Ništa nije pretjerano usredotočeno. Norveška je usredotočena na univerzalni dizajn They have been very i na razini razne politike oni jesu. so that's I would say they are a little bit ahead of us. I rekao bih da su tu donekle ispred nas. They have been doing all kinds of Ali također su razradili nekoliko projekata, manjih projekata diljem cijele zemlje. it's kind of hard like they're Ali teže je jer tu postoji više napretka na više područja i ljudi pokušavaju popraviti tu potrebljivost i pristupačnost svog okruženja, ali mi ne čujemo uvijek što se događa, ne znamo, jer puno takvih projekata upravo već škola dolazi iz Norveške, zatim ti teoretski radovi isto tako i sama implementacija, sve to u Norveškoj, tako da bih rekla da oni jesu vodeći u tom području. Hvala vam u ime sudionika koje je postavio pitanje. Evo ima tu još jedan komentar i pitanje, na primjer, nastavit ćemo. Tu je komentar i pitanje ujedno koje kaže hvala vam na vrlo informativnom i sveobuhvatnom predavanju. Imate li preporuka kako uključiti vaše preporuke u proces javne nabave? Postupak javne nabave, pa sad nisam sigurna na što mislite. Znate da ni ovo nije moj prvi jezik. Evo dopustite ako mogu razjasniti, to je moje pitanje. Javna nabava, evo to je kada javno tijelo objavi da traži ponude kako bi provelo neki posao. U ovom slučaju je recimo izgradnja infrastrukture, uređenje okoliša, evo pa sve do elemenata komunalne infrastrukture. Ovdje u Zagreb su počeli ugraditi ograde koje nisu bile, na primjer, naručene i projektirane tako da udovoljavaju načelima pristupačnosti. Tako da moje pitanje glasi kako ove preporuke iz univerzalnog dizajna tu uključiti. Tako da često se i novijeg datuma nešto gradi što nije primjereno za osobe s invaliditetom, jer osobe s invaliditetom su korisnici, tako da ako tu imate određene ideje kako to učiniti. Nisam vidjela takve pozive za predavanje ponude, tako da ne znam kako bi se preporuke implementirale, ali znam da je uvriježeno, evo jedan način kako implementirati univerzalni dizajn u društvu je da postavite određene poticaje kako biste uključili tu vrstu ideologije u svom radu. Dakle, na primjer,
recimo određeni zahtjevi u tom pozivu za predavanju ponude koji da tu odmah uključite. Na taj način možete biti osigurani da ćete, možete biti sigurni da ćete uključiti što veći broj moguće s njihovim idejama. Ja razmišljam u jednom i u drugom smjeru što želimo na koncu tog procesa. I da biste postigli to što želite, morate složiti opis kako to uključiti i što vam ljudi trebaju predati u toj ponudi. To se jer natječaj za projekte, za dizajn i tu valja uključiti koje ideje očekujete u tom procesu projektiranja. Zatim i druge vrste poticaja, kao na primjer financijski poticaj, nešto novčano možda, da ih na taj način potaknete. To ima smisla što sam rekla? Da. Prije sam se čudila ako imate preporuke za taj proces, recimo ako sam dizajn, samo projektiranje koje se navodi u pozivu za predavanje ponuda, kad je riječ o projektima, koje dokumente valja tu uključiti, koji bi bili korisni javnim tijelima. Elements of public design that need to be considered in offers and things like that. Mm-hmm. So I would probably start with going to the Convention on the Rights of Persons with Disabilities and look at the requirements in that document. There are also, for example, the 7 principles. Ima na primjer i ovih 7 načela univerzalnog dizajna koji bi potencijalno mogli biti vrlo korisni da se uključe u zahtjeve za opis za predavanje ponuda. Da, to je prevedeno i objavljeno u Sojhu, tako da to postoji i na hrvatskom. Jedna knjižica je tu bila izdana. Tako da, evo, hvala vam lijepa. Yeah, no problem. Hvala vam lijepa na odgovoru. Sigurno, evo imamo još jedno pitanje, pokušat ću vam prevesti. Gdje se mogu pronaći primjeri izgradnje kuće, obiteljskih kuća ili stanova koji su prilagođeni osobama s invaliditetom? Ako znate sada, ako se možete sjetiti dobrih primjera. Znam da postoji knjiga, Steinfeld i Mason su to izdali. Evo sad ću samo izgooglati kako se knjiga zove. Oni imaju odličnih primjera koji su tu naveli, koji se tiče o čemu valja razmisliti kada projektirate kuhinju, kad projektirate kupaonu ili sam ulazak, pristup stanu, kući. Evo, bilo bi korisno da nam napišete kako se knjiga zove ovdje u chatu sa strane i koji su autori. Universal Design, dizajn inkluzivnih prostora i okruženja. Pokušat ću pronaći. Sorry, this is coming. The book is Universal Design Creating. Knjiga se zove Univerzalni dizajn, inkluzivno okruženje, a izdao je kako? Seinfeld ili Steinfeld, nisam zubila, i Mason. Ne, poslala sam samo jednom, nisam upisala u chat, samo malo. Evo, univerzalni dizajn, stvaranje inkluzivnog okruženja, Steinfeld i Mason su to napisali. Da, knjiga ima tu vrlo kritičan pristup i bavila se dizajnom na Islandu. Ima tu dosta dobrih naputaka. I također u knjizi se
oni to ne zovu načelima, čekajte kako oni to zovu. Slično je tih 7 načela koje sam ja nabrojala, ali zovu to drugačije svakako. Nije u potpunosti isto, ali su ideje slične i mogu biti vrlo korisne kada razmatramo i razmišljamo o univerzalnom dizajnu. Ima li još pitanja? If not, I will somehow jump in with my question. Ako nema daljnjih pitanja, evo ja ću postaviti jedno pitanje. Koliko ja znam, mislim da Norveška, vi ste to već spomenuli, Norveška je možda najnaprednija zemlja kada je riječ o implementiranju načela univerzalnog dizajna. I čak i kada je riječ o... Correctly, would you maybe point to some specific example from Norway or maybe from somewhere else? If you know about that you could know about where universal design was implemented in, let's say, maybe local policy making. Mm-hmm. Ooh. Well, yes, actually, I do have some documents. I would have to find them though. Prvo pronaći. U Norveškoj, da, sad već neko vrijeme je prošlo od kad sam to pročitala, tako da se ne mogu osjetiti detalja, ali da, radili su na eksperimentalnom projektu s takvom politikom glede inkluzivnosti. Mislim da su pozvali određeni broj gradova i općina kako bi sudjelovale u tom projektu i svi ti gradovi i općine pokušali su implementirati više inkluzivnu praksu na svom području. Sad ću samo kratko provjeriti ako mogu pronaći taj dokument, pa ću vam proslijediti. Or if not, it might be easier. Maybe you can check later, and then we can share it together with your. Ako želite, možete provjeriti kasnije, onda nam možete poslati zajedno s. Yeah, that would be, I think, much easier. Well, I don't see that we have any more questions. So I will use the opportunity to thank you for the lecture. And I will also I također ću se koristiti prilikom da svakoga pozdravim. Evo, pozdravit ću vas i na hrvatskom, tako da hvala vam Sigrun i nadamo se da ćemo imati još prilika za razgovor samo u budućnosti. Predavanja. Zahvaljujemo svima na sudjelovanju. Još jednom ponavljamo da nam je iznimno drago što nas je ovoliko poslušalo ovo vrijedno predavanje. Vjerujemo da to pokazuje da u našem društvu doista postoji potreba za uključivanjem osoba s invaliditetom u društvo na jedan adekvatan način, odnosno za poštivanjem, ja bih rekla, čak ljudskih prava svih članova društva, neovisno o njihovom eventualnom invaliditetu ili sposobnostima. Drago mi je što je šira društvena zajednica prepoznala važnost koncepta univerzalnog dizajna i nadamo se da ćemo na ovim temeljima svi zajedno nastaviti graditi jednu bolju budućnost i bolje zajednice i lokalne, ali i ovu našu državnu zajednicu za sve ljude koji u njoj žive. Lijep pozdrav svima. Bravo.